Ja sam Teja Flegu. Pogledajte kako sam svoju baku pomladila za 30 godina. Moja baka je na društvenim mrežama bolje poznata kao Glam Mata i njezino umjetničko ime. Ružna žena ne postoji. Rekla bi Glam Mata, postoji samo ona ljena. Dakle, svaka žena može biti lijepa, njegovana, bez obzira na gore i na godine.